Borba za prava žena traje i danas. Na znanstvenom simpoziju Žene kroz povijest mogli smo saznati o tim borbama žena u Hrvatskoj. Sa Francuskom revolucijom zapravo bi mogli reći da je počela ta borba, jer Francuskom revolucijom žene su dobile građanska prava, ali ne i politička prava. Na to je odmah reagirala Olympe de Gouges, poznata francuska intelektualka, književnica, koja je napisala 1791. godine odgovor na deklaraciju o pravima čovjeka i građanina, svoju deklaraciju o pravima žene i građanke. Poznata je njena izjava iz te deklaracije, ona kaže: ako se žena ima pravo popeti na stratište, na giljotinu, ima pravo izaći i na govornicu u parlament. Da je ona bila u pravu pokazuje već 1804. Napoleonov građanski zakonik, kad su žene koje su stekle, znači, građanska prava Francuske revolucije, izgubila ta građanska prava i ostali su i bez građanskih i bez političkih prava, i taj Napoleonov građanski zakonik se naprosto proširio po cijeloj Europi, i u Engleskoj i u svim zemljama Habsburške monarhije gotovo je postao identičan. Žene to apsolutno nisu imale nikakva prava po pitanju vlasništva, brakorazvodnih parnica, sve je bilo u toj jednoj sferi građanskog patrijarhalnog društva. Moramo znati da u 19. stoljeću ni svi muškarci nisu imali pravo glasa, u Engleskoj tada nekih 60-70%, a u Hrvatskoj krajem 19. stoljeća samo je 2% stanovništva, znači 1890. godine samo 2% stanovništva imalo pravo glasa. U ruralnoj politički podijeljenoj Hrvatskoj mjesta za obrazovanje žena gotovo i nije bilo. Učiteljski poziv bio je praktički jedini dostupan ženama željnima znanja. Marija Jambrišak, Jagoda Truhelka, Milka Pogačić učiteljice i Marija Jurić Zagorka bile su pionirke feminističkog pokreta koje su radile na osvješćivanju ljudi o potrebama žena. Djelovale su u časopisima i kroz književna djela. Međutim, organiziranog ženskog pokreta po uzoru na primjer sufražetkinje u Hrvatskoj nema. Pravo glasa žene su dobile 1945. Na znanstvenom simpoziju Žene kroz povijest u organizaciji Dies Historije Društva studenata povijesti Ivan Lučić Lucius predstavljeni su i radovi koji istražuju položaj žena u Hrvatskoj nakon te 45. Na području Hrvatske za vrijeme trajanja Jugoslavije, dakle od kasnih 70-ih pa sve kontinuitet traje do danas, postoji organizirani ženski pokret, feministički pokret, i on je zanimljiv po tome što je Jugoslavija zapravo bila jedina socijalistička zemlja u kojoj se javio autentični feministički pokret, i u mom istraživanju i izlaganju dakle nastojim ukazati na koje su okolnosti da su u socijalističkom društvu došlo do toga da se otvori problem tema koje je socijalističko društvo, koje se inače bavilo ženama, radom, obitelji, dječjim vrtićima, dakle postojala je određena ženska politika, međutim pojavile su se žene, mlade znanstvenice koje su, slušajući dakle i utjecaj drugog vala iz zapadne Europe, se počeli baviti pitanjima koje tadašnje socijalističko društvo se nije bavilo. Ovaj simpozij odlučila sam početi s podsjećanjem na moju prijateljicu, kolegicu i aktivisticu ženskog pokreta u Hrvatskoj, Lidiju Sklevicki, koja je zapravo počela prva sa istraživanjem ženske povijesti kod nas. To je bilo negdje početkom 80-ih godina, kad je Lidija, koja je inače po obrazovanju bila sociolog i etnolog, počela istraživati početke ženskih pokreta u bivšoj Jugoslaviji i počela se zapravo zanimati za različite aspekte onoga što danas zovemo ženski studij. U tih 15 godina do dakle raspada Jugoslavije iznjedrilo jedan snažan i vrlo zanimljiv pokret koji je na temu javnosti dakle iznio nove teme kao što je teme nasilja nad ženama u obitelji. U Jugoslaviji, odnosno u Zagrebu, zapravo je ženska grupa Trešnjevka 1988. godine osnovala prvi SOS telefon za žene i djecu žrtve nasilja. Lidija je sama napravila izuzetno bitno istraživanje o povijesti ženskih pokreta u Jugoslaviji i vrlo zanimljivo istraživanje u kojem je valorizirala ulogu antifašističkog fronta žena u Drugom svjetskom ratu i u periodu nakon rata. Dakle, to je tip društvene organizacije žena
u jednom sustavu koji je bio vrlo zatvoren. Ona je propitkivala na najsuvremeniji način. Pa kao što sam rekla, on je bio kritičan prema vlasti, međutim on nije bio jedinstven. Određeni dijelovi su dakle ponikli iz marksističkog diskursa i socijalističkog. Jedan dio nije bio antisocijalistički, nego je zapravo ukazivao na nedostatke toga sustava, dok su drugi, recimo poput Lidije Sklevicki i nekih drugih žena, polazile iz liberalnog stava za više ljudskih prava i upravo dakle ukazivali kritično i na nedostatke socijalističkog sustava kao nedemokratskog sustava. Nije se jednostavno pronalazio prostor za taj tip rasprave, jer je tadašnja ideologija tvrdila kako je žensko pitanje posvema riješeno i kako u socijalizmu nema nikakve potrebe propitkivati položaj žena. Mi smo dakle, a Lidija prva među nama, tvrdili da to naravno nije tako, da tome nije slučaj i da se žensko pitanje de facto uvijek iznova mora postavljati, da se uvijek iznova moraju propitivati neke nepravde ili neke nejednakosti koje su sasvim jasne i razvidne svima u društvu. Propituju se i današnje društvo i položaj žene u njemu. Jesmo li se pomaknuli nabolje? Zapravo naše se izlaganje temelji na istraživanju suvremenih medija, ali je temelj cijelom našem razmišljanju zapravo zapadna kultura. Proučavajući djela Umberta Eca posebno, njegovu knjigu o povijesti ljepote, došli smo do nekih saznanja iz kojih je vidljivo zapravo da se stereotipna slika žene ponavlja i da je svako društvo, svako povijesno vrijeme imalo uvijek svoj neki ideal ljepote, a današnji mediji zapravo propagiraju recimo jedan ideal ljepote koji bi se mogao više nazvati provokacijom koja dovodi zapravo onda do malo bolje potrošnje medija. Obrazac se nije promijenio. Žena je, dakle, nekada kroz povijest bila promatrana, a idealni promatrač je bio muškarac i zapravo današnji mediji samo održavaju tu sliku. Kozmopolitan i Klik kao lifestyle časopisi koje je iznjedrilo ovo naše zapadno društvo, istraživanjem tih dvaju časopisa prije 2 godine, analizom sadržaja, pokazalo se da oba ta časopisa itekako sadrže i rodne stereotipe i taj specifičan prikaz žene. Dakle, i ne samo njezin izgled, već i psihološke karakteristike i karakteristike u vezi, braku i tako dalje. Dakle, žena je i dalje prikazana kao podređena muškarcu. Žene u Grčkoj isto tako nisu smjele biti u istoj prostoriji kada teljani sjedne za stolom i onda vam u Kliku, Kozmopolitanu, toliko godina, kad toliko stoljeća, tisuća kasnije kažu kada se vaš partner i njegovi prijatelji druže, polako napustite sobu, povucite se u kuhinju, ispećete kraljica večere. Znači, čak kao nešto pozitivno za ženu promovira tu njezinu podređenost i zadržavanje na margini. Mislim da oni baš i proizvode nove životne obrasce, nove poželjne životne obrasce. I ono što mi svakako želimo postići, pa i ovakvom vrstom predavanja, jest demitizirati, demitologizirati zapravo medije i sam pojam ljepote. Dakle, lijep je čovjek koji je lijep iznutra. Izvana možemo biti različiti, ali iznutra bi svi trebali biti lijepi.